Evo jedan zanimljiv primjer kako Europska komisija koristi vaš novac da bi nametala svoj svjetonazor siromašnim državama u svijetu. Naime, postoji takozvani partnerski ugovor kao međudržavni ugovor između Europske unije i ACP, to je skraćenica za Afrika, Karibi i Pacifik, znači kojim se definiraju trgovinski i ekonomski odnosi na 20-godišnje razdoblje između Europske unije i 79 zemalja subsaharskog pojasa, Karipskog mora i Pacifika. Dakle, to je tržište oko 1,5 milijardu ljudi. Taj prvi ugovor je sklopljen točno 2000. godine na 20 godina, u međuvremenu je dogovoreno njegovo produljenje i sad se ugovara novi ugovor. I dok je prošlim ugovorom bilo definirano samo polje koje se tiče znači ekonomije, trgovine, gospodarstva, sad Europska komisija u ovaj ugovor ubacuje naravno masu svjetonazorskih pitanja poput pobačaja, homoseksualnih brakova, obaveznog seksualnog odgoja i takve stvari. Dakle, naravno te siromašne države, njima je jako u interesu da Europska unija sklopi taj sporazum jer su, da kažem, novci na stolu i onda oni, ajde, nema veze, ajde malo ćemo ovo i onda prihvaćaju malo po malo te stvari i tako Europska unija u stvari koristi vaš novac, poreznih obveznika, da bi u stvari nametala svoj svjetonazor, jer realno službeno stajalište Europske unije po tim pitanjima ne postoji. Dakle, temeljnim ugovorima o funkcioniranju Europske unije je definirano da pitanje pobačaja, braka i svih tih svjetonazorskih pitanja nije pitanje, jedinstveno pitanje Europske unije, nego o tome odlučuju države članice. Znači, Europska komisija ne nameće i ne promovira neki stav Europske unije, nego isključivo svoj stav tih nekakvih tehnokrata, birokrata koji su se tamo uhljebili. Pri tome moram reći da recimo Zapad je to pokušavao u Afganistanu 20 godina gdje je nametao svoju kulturu, pa koliko je uspio govori sama činjenica da su nakon 20 godina tamošnji Afganistanci izabrali talibane da im budu na vlasti. Ili recimo o dosljednosti te europske politike govori činjenica da Europskoj komisiji ne pada na pamet takve stvari stavljati recimo u ugovore sa Kinom koja je gospodarski jaka pa joj ne mogu prodavati te stvari, ili recimo Saudijskom Arabijom koja je također jaka, nego Europska komisija to koristi vrlo neprincipijelno kad pregovara sa tim siromašnim zemljama za koje misli da bi ih mogla slomiti sa novcem koji stavlja na stol. Dosta je važna stvar i da su se vjerske zajednice u tim afričkim državama pobunile protiv tog sporazuma i sad ispada da je Europska unija, koja sama sebe naziva najvećim promotorom vjerskih sloboda u svijetu i često soli pamet drugima, sad ispada da mi kao Europska unija u stvari ugrožavamo vjerske slobode ljudi u tim siromašnim državama. Potpuno apsurdno. I za kraj samo da kažem da neke od tih država, pogotovo one gdje su muslimani u većini, moram reći oni su tamo puno onako žešći i jasni, da te države ne želeći prihvatiti ove svjetonazorske ucjene se često onda okreću drugim globalnim igračima, jer nije Europska unija jedini globalni igrač. Znači oni se okreću Rusiji i Kini i na taj način u stvari Europska unija gubi svoj utjecaj i Europska unija zaključno koji je glavna agenda nametanje svjetonazora, jednog lijevo-liberalnog svjetonazora, u stvari postaje sve slabije i slabije.